Ćao i veliki pozdrav. Dobrodošli u još jedan tutorial klavijature za početnike. Ovako odmah, znači danas radimo minus petice akorde ili ti maj minus 5 ili kako već dur minus 5. Znači uglavnom vidjet ćete ako svirate C dur minus 5 bit će uglavnom samo C minus 5 ili ti C pa ona kao B, ono latinično flat kao da bude oznaka. Evo ako sad ćemo odmah prelazimo kako se znači taj akord gradi i svi akordi i njegovi tonovi. Ovako, uglavnom ako imate C dur, znači i sada želite minus 5, samo znači peti ton, kao što samo kaže, znači kvinta umanjite za polustepen i dobijate minus 5. Znači C dur minus 5. Da li biste pomešali sa diminished koji su totalno drugi i to ćemo raditi, ali kasnije, znači za sada minus petice samo radimo, znači dur minus petice ili samo minus petice. Ovako, znači krećemo odmah od ovih, da kažemo, tonova. Znači od C dur, njegovi tonovi su, ovako se znači svira, tonovi su znači C, E, Fis. Još jednom. C, E, Fis. Prelazimo na sljedeći, to je D minus 5. D minus 5, sljedeći tonovi su, znači D, Fis, Gis. I još jednom. D, Fis, Gis. Prelazimo na sljedeći, to je E minus 5. Njegovi tonovi su sljedeći. E, Gis, Ais. I još jednom. E, Gis, Ais. Prelazimo na sljedeći akord, to je F minus 5. Njegovi tonovi su znači sljedeći. F, A, H. F, A, H. Prelazimo na sljedeći akord, to je G minus 5. Njegovi tonovi su sljedeći. G, H, Cis. I još jednom. G, H, Cis. Prelazimo na sljedeći akord, to je A minus 5. A minus 5 se sastoji iz sljedećih tonova. A, Cis, Dis. I još jednom. A, Cis, Dis. Prelazimo na sljedeći akord, to je H minus 5. I njegovi tonovi su sljedeći. H, Dis, F. H, Dis, F. Prelazimo na sljedeći akord, to je Cis minus 5. On se sastoji iz sljedećih tonova. Cis, F, G. Cis, F, G. Prelazimo na sljedeći akord, to je Dis minus 5. On se sastoji iz sljedećih tonova. Dis, G, A. Još jednom. Dis, G, A. Ako je prebrzo, naravno, gore imat ćete sliku koju sam uradio. Sljedeći prelazimo, znači, akord, to je Fis minus 5. On se sastoji iz sljedećih tonova. Fis, Ais, C. Fis, Ais, C. Prelazimo na sljedeći akord, to je Gis. Gis minus 5 se sastoji iz sljedećih tonova. Gis, C, D. Pa još jednom. Gis, C, D. Još jednom ćemo. Gis, C, D. I prelazimo na posljednji, znači, akord, to je Ais minus 5 i on se ovako svira. Njegovi tonovi su sljedeći, znači Ais, D, E. Pa još jednom. Ais, D, E. I još jednom. Ais, D, E. Znači, još jednom ću ponoviti kako se gradi minus petice. Znači, kada od dura oduzmete samo, znači, peti za polustepen ga umanjite i dobijate minus peticu. To je to što se tiče ovog tutoriala.